Na riječkom terminalu razgovaramo s gospodinom Markom Crnogorcem, direktorom Julius Smile, distributera kave za Hrvatsku, koji će nam reći zašto smo danas ovdje. Zašto smo danas na najduljem molu u Hrvatskoj? Sad, da li je dugačak 1777 ili 1707, to prepuštam vama da kažete. Ali krasna je stvar da smo ovako blizu mora, da imamo ovako krasnu vedutu jednog ovako krasnog grada, da imamo ovako krasan dan i da se družimo sa vrhunskom kavom. Tijeku je natjecanje, čuli smo da je vrlo napeto i nagrada je dosta primamljiva. U tijeku je natjecanje, znači barističko natjecanje. Mi smo htjeli ovom akcijom zapravo dati mogućnost hrvatskim baristima da pokažu koliko znaju, da ulože u svoje znanje i stvarno smatramo da će im to koristiti u njihovom daljem poslu. Nagrada je vrlo atraktivna, znači ovo je treće natjecanje, imali smo prvo u Osijeku, onda u Zagrebu, danas smo u Rijeci i četvrto ćemo imati u Splitu i veliko finale će biti u Zagrebu, a glavna nagrada je put u Melbourne sljedeće godine za 2 osobe na svjetsko natjecanje barista, World Barista Championship. Već smo pitali člana žirija, zanima nas koliko vi dnevno kava popijete, koliko je uputno, stalno se lome koplja oko toga, koliko nam je kave dovoljno? Pa za odgovor na to pitanje trebali bi malo ući u detalje. Znači, znate da postoje 2 vrste kave, jedna je robusta, druga je arabika. Ako pričamo o arabici, ja mogu doći do 10, mogu doći do 12, ako pričamo o robusti, maksimalno 3. U čemu je tajna? Znači, tajna je u kofeinu. Arabika, 100%, pogotovo ove s kojima se mi danas ovdje igramo i s kojim se ovi mladi ljudi natječu su 100% arabike i one imaju puno manje kofeina, znači njih se može popiti puno više nego robusti. Robusta teže pada na želudac, jednostavno ima više kofeina i teža je. Znači, ako pričamo o arabici, mogu doći do 10. I još nam za kraj samo recite po čemu, što bi vi istaknuli najviše kod kave? Julius Smile. Mi imamo jednu stvarno sjajnu tradiciju. Mi imamo ime i prezime koje je poznato u cijelom svijetu. Mi imamo vrhunsku kvalitetu, znači proizvodimo i u Beču i u Vičenci. Istaknuo bih to da zapravo Julius Smile je tradicionalni, klasični talijanski espresso, ali isto tako ta tradicija, ta kultura koja dolazi iz Beča gdje je naš stožer, to nas čini posebnim. Želim uspješan završetak natjecanja, ugodan boravak u Rijeci, hvala vam na razgovoru. Hvala i vama.